Malenu sam džače, malenu mi znanje, tek sam upoznala bukvar i čitanje, ali već ja znam za Svetoga Savu i razumijem lijepo današnju proslavu. Sveti Sava beše sin kraljevske krvi, prvi učitelj, prosvetitelj prvi. On je otvarao prve crkve škole i učio Srbe da se Bogu mole, zato cijelo srstvo danas slavu slavi i s ljubavlju kliče svetitelju Savi. I ja mu kličem, iako sam mala, svetitelju Savo, slava ti i hvala. Sveti Sava, srpski učitelj i prosvetitelj, pored toga i pomiritelj i otac srpske sabornosti, još jednom je bio razlog okupljanja pravoslavnih vjernika u hramu Svetog Save u Blažuju. Mitropolit Dabrobosanski Nikolaj istakao je u prigodnoj besedi nakon liturgije da trebamo slaviti Svetog Savu, ne kao nešto što je naša obaveza i nešto što se mora uraditi, već iz srca i ljubavi prema svetitelju koji nas je opismenio i učio kako Bogu da budemo bliže. Otac Čedomir Đelmo podsjetio je na život osnivača Srpske pravoslavne crkve. Priča o Svetom Savi je naša najljepša priča. On je bio sin Stefana Nemanje, velikog župana i Ane, koji su također imali još dva sina, Stevana i Vukana, i još nekoliko kćeri. Stevan Nemanja je htio da svi mu sinovi imaju na upravu neku oblast, tako i Sveti Sava dobio jedan dio države da upravlja, međutim više je pokazao sklonosti prema monaškom životu, poznato je već da je pobjegao u Svetu Goru, nije dobio blagoslov od roditelja. Došli su neki ruski monasi na dvor Stefana Nemanje, on se sa njima dogovorio i otišao na Svetu Goru. I ovdje imamo, obično se misli da djeca trebaju da poštuju roditelje i trebaju svakako, ali ovdje je roditelj poslušao svoga sina poslije više godina. Stefan Nemanja je po nagovoru svoga sina napustio presto, prepustio srednjem sinu Stefanu i otišao u Svetu Goru i tamo se zamonašio. Ove godine kum crkve bio je Đorđe Pejić, koji je istakao da je za vjerni narod Sarajeva i istočnog Sarajeva značajna slava hrama u Blažuju, jer ih okuplja na jednom mjestu, iako mnogi više ne žive tu. Mi smo to održali jer smatramo da je vrlo, vrlo krupna stvar, da je jako bitno uopšte i za ovu crkvenu zajednicu ovdje, jer bez obzira naroda ovdje, u principu ima, ali veoma malo, većina ljudi koji su ovdje došli su iz Lukavice da proslavi i obilježe ovaj dan ovdje. Hram Svetog Save u Blažuju svoju krsnu slavu slavi još od 1897. godine. Kao školska slava Sveti Sava proslavlja se od 1823. pa do Drugog svjetskog rata. Nakon toga mnogi su prestali u crkvi da ga proslavljaju, ali je situacija sada mnogo drugačija. Pravoslavni vjernici koji više ne žive na području Iliđe i Blažuja ponovo dolaze u sve većem broju da proslave ovog svetitelja. Što se tiče naroda, danas je bio pun hram i zaista se radujemo zbog toga. Nažalost, većina njih je odselila odavde, ali nostalgija i sve drugo vezani za rodni prag danas su došli ovdje da zajedno sa nama proslave krsnu slavu ovoga svetoga hrama. Kažu, svuda je zemlja gospodnja, ali i svuda može lijepo da se živi, ali sunce je nekako najsvjetlije i najtoplije grije iznad rodnog praga. Nakon svete arhijerejske liturgije djeca su recitovala pjesme posvećene Svetom Savi, a tom prilikom su im podijeljeni paketići. Proslava krsne slave u Blažuju prošla je bez i jednog incidenta.